na pjaci, Splitskom narodnom trgu i danas stoji kao zaštićeno kulturno dobro knjižara koja je u mnogome odredila slobodarski duh grada pod Marjanom. Osnovao ju je 1860. splitski židov Vidmor Purgo, obilježivši trajno jednu epohu u povijesti Splita, ali i znamenite židovske obitelji Morpurgo. Knjižaru Morpurgo u Splitu otvorio je Vidmor Purgo 1860. godine i ona je djelovala u vlasništvu obitelji Morpurgo sve do kraja Drugog svjetskog rata, odnosno 1947. godine. S time da je samo poslovanje vodio Vidmor Purgo sve do svoje smrti 1911. godine, a nakon toga knjižaru preuzimaju njegovi nećaci. Knjižara je u tom periodu od preko 80 godina razvila široku mrežu dobavljača, znači ne samo iz područja s domaćeg tržišta, nego iz cijele Europe pa i šire. Također imala je, ajmo reći, modernu ili razvijenu metodu oglašavanja svojih izdanja. Imala je i veliki broj kupaca, i to ne samo domaćih, nego i stranih. I nekako, ali ono što je možda najvažnije što je pozicionira u polje kulture, to što je ona od početka bila sastajalište, mjesto okupljanja splitskih intelektualaca, koji su bili oni koji su nosili razvoj grada u to vrijeme. To je posebno bilo vidljivo za vrijeme narodnog preporoda u Splitu, gdje je Vidmor Purgo okupljao tu skupinu narodnjaka i s njima razvijao ideje koje bi trebale doprinijeti razvoju ne samo Splita, nego i cijele Dalmacije. Ali i nakon njegove smrti, njegovi nasljednici, bez obzira što su oni bili više trgovački orijentirani, i dalje nekako su zadržali tu jednu specifičnu notu knjižare, odnosno i dalje su zagovarali neke napredne, iz početka ljevičarske ideje, i zbog toga su, nažalost, imali velikih problema, a posebno za vrijeme Drugog svjetskog rata, kada je knjižara više puta razbijena, kada su knjige iz knjižare spaljivane i kada su, nažalost, vlasnici, Eugen Morpurgo je smrtno stradao u logoru, a Aldo je uspio prebjeći. Dakle, to razlog stradavanja knjižare nije bilo samo to što je to bila knjižara, jer u Splitu su tada već djelovale i druge knjižare, nego isključivo židovsko porijeklo njenih vlasnika. Morpurgovi su se rasuli svuda po svijetu. Po ovoj jednoj teoriji dolaze iz Maribora, Marburg. Neki od knezova se zadužio kod židovskih obitelji i to je bilo najjednostavnije, protjerati sve židove. Konkretno moja obitelj je došla u Split krajem 17. stoljeća, 1600 i neke godine, iz Gorice, ali ove Gorice kraj Zagreba, iz Turopolja. I prvi koji je došao bio je izvjesni Mozes, koji je bio tapetar. Ima niz generacija, na primjer, ja sam deveta generacija Morpurgovih u Splitu. Eto, sad smo došli do desete, nije još jedanaesta. A je jedanaesta, već ima i moj brat ima unuke, tako da ima 11 generacija. Po toj nekoj našoj vertikali, to stablo se granalo, uspješniji je bio moj prapradjed David, koji se već počeo baviti nekim ozbiljnijim obrtom, i on je imao dva sina. Jedan se zvao Josip, to je moj pradjed, i drugi je bio više poznati Vid Morpurgo, koji je bio i političar i industrijalac. Vid se nikad nije ženio, a moj pradjed Josip imao je 4 sina i jednu kćer. I eto, ja sam unuk od jednog od tih sinova koji se zvao Viktor. Moj otac je imao sestru koja je umrla i jednu sestru koja je zajedno s ocom i majkom stradala u holokaustu. Slikarica Tina, moja čerka, nosi njeno ime. Živio sam u jednoj sredini gdje nije bilo isticanja. Eto, jedino što je bila, kao svi su pitali što je ta Vidmorpurgova poljana, je to vaša zemlja, mislim, puno ljudi se, u jednom periodu nije se puno to znalo. Mome ocu su jedan put rekli, Morpurgo, pa vi niste iz Splita.
A moj otac odgovorio, ne, vi niste iz Splita. Tako da, eto, zadnjih godina, evo, kad se vratilo ime toj knjižari, nekako, i dok je još bila knjižara, to je potenciralo tu priču. Inače, prije nije bila toliko naglašena. Najviše se spominje to hrvatski narodni preporod sa Gajom Bulatom, angažman Vida Morpurga, to je neka stvar koja se nekako najviše potencirala. Ja sam imao u gimnaziji jednog profesora, to mi se stvarno prvi put dogodilo, glazbenoga, koji je bio oduševljen što je neko od Morpurgovih, jer on je strašno respektira tu borbu protiv Taljanaša, taljanizacije Dalmacije. Kao pripadnik Narodne stranke i kao jedan od, možemo reći, glavnih sudionika Narodnog preporoda u Splitu, okupljao je tu grupu narodnjaka, sudjelovao je u pokretanju Narodnog lista, tada se zvao Il Nacionale, koji se počeo objavljivati u Zadru, prikupljao je pretplate za taj list, a njegova knjižara je bila mjesto u kojem su iz početka publikacije koje je prodavao bile uglavnom na talijanskom i na stranim jezicima. Zašto? Zato što je inteligencija splitska tog doba govorila i čitala na talijanskom jeziku. A puk koji bi eventualno bio potencijalna čitateljska publika uglavnom je bio nepismen. I zapravo je zastrašujuć podatak da je u Dalmaciji u toj drugoj polovici 19. stoljeća 90% stanovništva bilo nepismeno. To je jako veliki broj, a u isto vrijeme, primjerice u Francuskoj, isto toliko je bilo pismenog stanovništva. I sada, kako je Vid Morpurgo doprinio razvoju kulture čitanja, znači svojim izdanjima u kojima su propagirane ideje narodnog preporoda, ali isto tako što je u svojoj knjižari nudio publikacije koje su bile korisne običnim ljudima, znači publikacije koje su oni mogli primijeniti u svom svakodnevnom životu. To je posebno vidljivo možda krajem 19. stoljeća, kada narodni jezik ulazi u škole, kada dolazi do pismenjavanja ne samo djece i mladih, nego i starijih ljudi koji nisu znali čitati i pisati. I recimo da je to razdoblje ujedno bilo i zlatno doba knjižare Morpurgo. Treba reći da zapravo dvije zbirke pisane baštine koje se trenutno čuvaju u židovskoj općini nastale su nakon Drugog svjetskog rata. Naime, nastale su kao rekonstrukcija u koju su se upustili sami članovi Splitske židovske općine. Budući su tijekom Drugog svjetskog rata naravno uništeni i arhiv općine i biblioteka, osobito je bio dramatičan događaj iz lipnja 1942. godine kada su fašisti upali u sinagogu i onda su zapravo uništili i ondašnji cjelokupni arhiv općine i biblioteku i sve te knjige, Toru, namještaj u sinagogi, isto tako knjige iz knjižare Vita Morpurga, obližnje knjižare. I onda nakon Drugog svjetskog rata zapravo preživjeli članovi u tom jednom većem procesu obnove života su krenuli rekonstrukciju svoje vlastite baštine. I s tom mišlju oni su krenuli prikupljati ono što je preživjelo. I što se tiče konkretno arhiva, najveći doprinos je dala obitelj Morpurgo, zato što dio arhiva koji su uspjeli spasiti su donirali, pohranili su zapravo u Muzej grada Splita, drugi dio u Državni arhiv također ovdje u Splitu, a preostali su odlučili pokloniti opet općini da se krene zapravo iz početka u rekonstrukciju. I što se tiče tih dokumenata koji su trenutno ovdje čuvaju, riječ je o osobnim dokumentima članova obitelji, primjerice školskoj dokumentaciji, svjedodžbama i drugim, zatim putne isprave su isto tu, različita pisma iz privatne korespondencije i isto tako dio dokumentacije njihovih obiteljskih poduzeća. Rad na tom katalogu bio je
zapravo izazovan u smislu, najprije ja nisam poznavatelj judaizma, ne poznajem dovoljno dobro židovsku tradiciju u tom smislu vezan, recimo knjiga koja priča o religijskim tekstovima, trebalo je proučavati zapravo, nužno je bilo proučavati i kulturu naroda da biste mogli dobro to katalogizirati, ali je naravno i važno taj katalog, osim što je on namijenjen korisnicima, članovima zajednice, on je namijenjen i široj gradskoj društvenoj zajednici. Na način da se zapravo i zajednici grada Splita približi ta manjinska zajednica koja tu živi. I da ljudi imaju priliku vidjeti zapravo i tradicije i način na koji oni još uvijek čuvaju taj svoj identitet. Knjige tome doprinose u svakom slučaju. Isto tako i arhiv, koji zapravo arhiv govori o svakodnevici. On govori o životu građana, jer to nije arhiv institucije, to je arhiv obitelji. Znači, zapravo je velika većina dokumenata koja su tu u arhivu su dokumenti obitelji. I na taj način vi možete steći odgovarajuću sliku njihove svakodnevice i ujedno grada kakav je bio tada dok su ti dokumenti stvarani. Koji se promijenio, tako da zapravo povijest obitelji Morpurgo, povijest židovske zajednice u Splitu govori i o gradu Splitu. Vid Morpurgo je u svakom smislu bio renesansni čovjek zbog tog širokog interesa koji je imao ne samo za knjižarsko poslovanje, nego se on istakao i mnogim drugim poljima. Ono što sam spomenula i kao bibliograf, i kao izdavač, kao kulturni radnik, kao političar, kao novinar. I ono što je Vida Morpurga učvrstilo u kulturnom polju je ta jedna financijska neovisnost. Znači, on je financijski bio neovisan i time mogao slobodnije djelovati na ovom kulturnom polju, ne opterećujući se koliku zaradu će njemu donijeti možda sama knjižara. Nažalost, puno njih je stradalo u Drugom svjetskom ratu, dosta ih se rasulo po svijetu. Recimo, ako krenemo od moga pradjeda Josipa, on je imao 4 sina i jednu kćer. Moj djed, najstariji Viktor, on je bio inženjer kemije jer je bila opcija da se razvije ta industrija likera. Jedan brat, Elio, taj je živio u Italiji. On je bio elektroinženjer, treći je Eugenio, bavio se trgovinom i sad u zadnje vrijeme popularni Luciano. On je bio pisac, fotograf i tako. Njega sam jedinoga ja upoznao kao dijete, negdje 60-ih. On živio u Italiji, kažem, on je bio jedan veliki kroničar Dalmacije s fotografijama. Moj djed je do 43. kako je ipak Italija bila toleranta, bez obzira što su oni zapalili inventar sinagoge i divljali, ipak nisu ubijali. I puno ljudi je iz ostalih dijelova ex-Jugoslavije i drugih zemalja prošlo i spasilo se kroz Split. I kao svi su je čudili, jer jedan moj djed i baka su otišli sa zbjegom 43. Moj djed Morpurgo je ostao u svojoj kući sa ženom i sa ovom Tino Morpurgo, mojom nesretnom tetkom slikaricom. I on je praktički bio poluslijep. I očito je bio mlađi nego ja danas. I uvijek on tam, kao od njegovih godina, kako bi ja postupio. On valjda nije imao snage otići u zbjeg. I tako odvedeni su, nestali su. Moj majka, otac, tetka su išli, neko išao mlađi u partizane. Stariji su išli preko Barija u zbjeg i tako su se ti sve spasili. Vid Morpurgo rodio se 7. svibnja 1838. upravo na dan splitskog patrona Svetog Duje. Umro je 1911. u 73. godini svog zemaljskog života, u kojem je gradu ostavio kulturno nasljeđe s kojim se i danas može ponositi. Pokopan je na starom židovskom groblju ispod Borova Marijana, odakle se pruža pogled na grad koji je toliko volio i kojem je toliko dao. Nakon njegove smrti
pojavili su se novinski natpisi, bio organiziran ogroman ispraćaj i zapravo se tek onda pokazalo koliko je širok bio njegov utjecaj. Možda za njegovog života ljudi su ga susretali, ljudi su ga poznavali, znali su čime se bavi, možda su se slagali ili nisu slagali s njegovim političkim opredjeljenjima, ali nakon njegove smrti kao da se nekako u tom kolektivu u gradskom osvijestilo zapravo kolika je bila njegova uloga, kao da se pobrojalo što je on sve to napravio i na koji način je doprinio razvoju grada i Dalmacije, i zaista su mu odali zasluženu počast, pa i na toj spomen ploči, ali i različitim evo natpisima, objavama u medijima.